Dobar dan svima. Sve vas srdečno pozdravljam i jedno pitanje vas molim da li se čujemo. Molit ću vas samo u chat ako mi možete napisati čujemo li se na ovoj prezentaciji. Hvala. Evo, još jedanput sve vas srdečno pozdravljam i mi ćemo danas razgovarati o prijedlozima metodičkih scenarija u poučavanju prirode i društva. Dakle, razgovarat ćemo o jednoj modernoj i vrlo zanimljivoj temi i kako uz materijale koje smo mi vama pripremili, kako napraviti modernu i suvremenu nastavu. Pa evo samo za početak, kratko pitanje. Znate li što su scenariji poučavanja? Jeste li se susreli s tim informacijama, s tim terminima u nastavi? Evo, ako imate, jeste? Jeste, dobro. Pa jel mi može neko u chatu napisati vaše mišljenje što su to scenariji poučavanja? Mi koji smo bili u popodnevnoj smjeni vas moramo pozdraviti. Zahvaljujemo se. Aha, hvala i vama. Hvala vam što ste sudjelovali i evo sve ove materijale koje ćemo dalje raditi poslat ćemo vam naravno linkove i ćete ih i pregledati na našem YouTube kanalu. Dakle, evo samo kratko, prije nego što krenemo sa prijedlozima, scenariji poučavanja su materijali u kojima su ponuđene inovativne maštovite ideje kako provesti nastavne aktivnosti u suvremenim pedagoškim aktivnostima. Dakle, kad gledamo na nove scenarije poučavanja, naglasak je uvijek na ideji, odnosno na aktivnosti učenika. Cilj scenarija poučavanja je staviti učenike u središte nastavnog procesa, a zapravo učiteljima oslobodati mogućnost i slobodu u primjeni različitih i maštovitih metoda. Dakle, unutar kurikuluma prirode i društva kaže se da svaki učitelj ima pravo birati koje će aktivnosti koristiti kako bi ostvario ishode prirode i društva, isto tako i međupredmetnih korelacija. Dakle, bitno je učenika postaviti u središte nastavnog procesa, bitno ga je potaknuti na informacije, na istraživanje, na razmišljanje, na samostalno zaključivanje i djelovanje. U nekoj literaturi također se govori da je u scenarijima poučavanja jako važno koristiti se i informacijsko-komunikacijskom tehnologijom, dakle pripremljenim materijalima, digitalnim materijalima koje također mogu pobuditi interes i samu aktivnost učenika. Scenariji poučavanja trebaju biti osmišljeni da motiviraju učenike. Koliko ste puta došli u situaciju gdje su učenici aktivirani uvijek sa vanjskom motivacijom, a koliko puta su imali unutarnju motivaciju? Pa evo, nažalost, ako govorimo o vanjskoj motivaciji, dakle, vanjska motivacija ocjena vrlo često je posebice u predmetnoj nastavi jako učestala. Dakle, vrlo često se učenici uče za ocjenu, a ne zbog toga da nešto ostvare. Zato je bitno da se učenici motiviraju, da im se nastavni sadržaj približe na njima blizak način i da se zapravo sadržaj nastavnog predmeta poveže i situacijama iz svakodnevnog života. Ono što je također važno je reći da su učenici različite uloge učenika u različitim tipovima nastave. Pa evo primjerice, prema stručnoj literaturi uloga učenika u pasivnom i aktivnom učenju je poprilično različita. Evo primjera, ako govorimo o pasivnom učenju, učenici slušaju predavanje, dok su u aktivnom učenju sudjelovanje u diskusiji. Ako govorimo o pasivnom učenju, učenici prepisuju definicije, dok u aktivnom učenju zaključuju kako doći do pravila, kako doći do definicije, razgovaraju, istražuju i bave se projektnom nastavom. Ono što je vrlo interesantno, prilikom pasivnog učenja učenici postavljaju na odgovorena pitanja, dok u aktivnom učenju također sami postavljaju pitanje unutar same teme,
A evo još samo primjer, nećemo sad sve ove govoriti o svim ovima, neću sve ovo čitati s obzirom da ćemo svima njima dati neke primjere kako smo mi to napravili unutar udžbeničke serije Eureka. Također je vrlo važno da učenike trebamo usmjeravati na čitanje. Znači, ne samo da oni čitaju, nego da zapravo čitaju s ciljem da pronađu odgovore. Također je važno da učenici sami rade s alatima i materijalima, da izvode pokuse, da rješavaju stvarne i simulirane probleme i zapravo poticati stalno učenika da govore o određenoj temi, da raspravljaju, da imaju različite ideje i sl. Koje su primjeri ideje za aktivno učenje, odnosno sami scenariji poučavanja, jako u samim scenarijima poučavanja jako je važno da učenici sudjeluju stalno na satu. S obzirom da sami scenariji poučavanja, kad govorimo o njima, postaju neki zadani obrasci za scenarije poučavanja, uvijek je svugdje važno da su primjeri aktivnog učenja. Upravo zbog toga mi nećemo sada s vama razgovarati o samoj pripremi za aktivno učenje i scenarije poučavanja, nego ću navesti primjere na koji način i kako učenici aktivno uče s pomoću materijala koje smo mi pripremili za vas. Pa evo primjerice, prije nego što krenem, htjela bih samo kratko napomenuti da je s nama u chatu i kolegica moja suautorica udžbeničke serije Eureke Sanja Ćorić Grgić, koja će vam neke primjere i ideje koje ću vam ja sada govoriti i stavljati u chat u obliku linkova, tako da vi možete to preuzeti u chatu ili ću vam kasnije poslati na društvenu mrežu Eureka Otkrivajmo zajedno, o čemu ćemo govoriti kasnije. Evo, jedan od primjera kako bi učenici mogli aktivno učiti jest i postavljanje pitanja. Postavljanje pitanja vezano je već od prvog razreda, gdje evo primjerice u radnoj bilježnici učenici imaju zadatak na koji način uz pomoću vođenih pitanja mogu naučiti o određenoj životinji, a isto tako recimo u četvrtom razredu učenici mogu napraviti intervju sa osobom koja je živjela sredinom 20. stoljeća i saznati kako se živjelo u Republici Hrvatskoj u to vrijeme. Dakle, imamo korake, napravljeni su koraci kako bi učenici postavili pitanje, upravo zbog toga da učenici dobiju zapravo način na koji mogu postavljati pitanje u bilo kojoj situaciji u kojoj se oni nalaze. Ono što je također važno je spomenuti da osim što oni moraju aktivno sudjelovati, odnosno postavljati pitanje, važna misija cjelokupne nastave jest razvijati komunikacijske vještine, odnosno razvijati aktivno slušanje. Evo tu je jedan prijedlog, odnosno jedan zadatak za učenike koji je vrlo kratak, gdje vi možete s učenicima zaista na jednostavan način otkriti slušaju li oni aktivno ili se zapravo samo prave da slušaju, i osobine dobrog slušatelja, gdje možete ili na prirodi i društvu ili recimo na satu razrednog odjela, odnosno satu razredne zajednice, proći s učenicima koje su osobine dobrog slušatelja i zapravo ponovo ih potaknuti da na taj način uz pravilno postavljanje pitanja i pravilno aktivno slušanje razvijaju dobre komunikacijske vještine. Ono što je također, što smo malo prije rekli, da nije bitno samo znati i pročitati tekst, nego je bitno i usmjeriti samo čitanje, odnosno dati određeni cilj i pronaći odgovor. Tako evo recimo primjer iz udžbenika Eureka 4, gdje se ostvaruje odgojno-obrazovni ishod B4-3, jest razlike da pročitaju tekstove o Zrinskim i Frankopanima i nakon toga da oni navedene pojmove uz određene plemičke obitelji razvrstaju u tablicu. Zašto je to važno? Zato što mi njih učimo kako čitati, koji je cilj samoga čitanja, pronalazimo same odgovore, a samim tim zapravo također ih učimo kako učiti, odnosno odvajati bitne činjenice od nebitnih i slično. Ono što je također važno je da učenici
da je jedna od dobrih metoda aktivnog učenja u scenarijima poučavanja jest i učenje otkrivanjem. Što to znači? Pa to znači da učenik mu treba dozvoliti, dopustiti da sam otkrije rješenje problema. Evo primjer iz radne bilježnice iz Eureke 1 gdje se ostvaruje ishod A1.3 na koji način će učenici naučiti pravila ponašanja od kuće do škole, gdje će uočiti problem, gdje će uočiti pet primjera nepravilnog ponašanja i o njima što je jako važno raspravljati u samom razredu. Ono što je također važno spomenuti, važno je spomenuti da suvremena i moderna aktivna nastava jako je bitno suradničko učenje. Pa evo primjer suradničkog učenja su zapravo i rad u paru, odnosno razmijeni misli u paru. Što to znači? To znači da moraju učenici razmisliti, da moraju učenici razmijeniti, odnosno pričati ono što su, o čemu su trebali razmisliti, o čemu su nekom pravilu ili slično i nakon toga prezentirati svom prijatelju unutar para. Važno je spomenuti da sam rad u paru je također jako dobar i zbog osobnog i socijalnog razvoja i zbog inkluzije učenika sa teškoćama u razredni odjel, s obzirom da se može također govoriti o radu u paru kao instruktivni rad gdje učenici pomažu pa samim tim razvijaju vještine koje su za to potrebne, a isto tako za zajednički rad gdje se prezentiraju stvari koje je jako važno prezentirati i kako bi se ostvarili ishodi učenja. Pitanja koja su važna za razmisli u paru koje se nalaze unutar udžbeničke serije Eureka jesu recimo usporedi sliku svojih prijatelja u razredu, zajedno izradite, razmotrite, ispričajte, napravite intervju, radite u paru, a isto tako rubrika Učim kako učiti gdje se usvajaju osnovni koncepti međupredmetne teme Učim kako učiti. Kad govorimo o nekim primjerima samog rada u paru, evo na primjerice, nakon što se obradi jedna jako važna nastavna tema ljudsko tijelo, kroz obradu sustava organa za kretanje, živčanog sustava i osjetila, sustavi organa za probavu, disanje, sustavi organa za krvotok i sustav organa za izlučivanje, učenici dobiju zadatak gdje moraju napraviti samostalno i u paru plakat ili model na kojem će prikazati smještaj pojedinih organskih sustava. Ovdje su fotografije dviju kolegica koje su nam na Facebook grupu pokazali njihove radove. Dakle, kolegica Andreja Herceg i kolegice koja se na Facebooku naziva Lili Lili, koja je sa svojim učenicima, koje su sa svojim učenicima napravile ili model na temelju našeg prijedloga ili plakat gdje su prezentirali ljudske organe. A ono što je također zanimljivo, s obzirom da su ljudski organi poprilično teška i važna nastavna jedinica u četvrtom razredu, također vjerujem da ste već vidjeli da su u 5+ klubu također za učitelje koji su izabrali naše udžbenike, školska knjiga je dala, odnosno napravila i izradila pregaču sa osnovnim ljudskim organima kako bi učenicima na što zorniji način prikazali ovu nastavnu temu. I naravno, u paru ili samostalno učenici mogu usvajati određene ishode vezano za prirodu i društvo. Važno je napomenuti da se ti scenariji poučavanja upravo uvijek moraju vezati uz ishode koje se ostvaruju s time i upravo zbog toga na svakom slajdu i pišete o kojem ishodu je riječ, bez obzira na to na koju će se nastavnu metodu, odnosno koju će se dio aktivnog učenja koristiti. Važan, odnosno novi prijedlog aktivnog učenja unutar scenarija poučavanja jest i Oluja ideja. Cilj ove nastavne metode, odnosno ove ideje, jest da se iznosi što više ideje, da se svaka prihvaća i bilježi bez prosudbe. Ono što je važno, važno je zapravo ohrabriti sudionike da se nadograđuju određene ideje, ohrabriti neobične ideje,
prihvaćati i bilježiti svaku ideju kako bi učenici jasan i razumljiv problem napravili, odnosno odradili na svoj način. Evo primjera, recimo zamisli da možeš napisati recept za toleranciju, koje bi sastojke dodala. Napiši oglas za posao koji si zamislila da će postojati u budućnosti. Zamisli da si u prilici osnovati novo naselje u Republici Hrvatskoj pa riješi zadatke. Zamisli sebe kao super junaka i super junakinju. Zamisli da si se uputio u istraživačku pustolovinu. Dakle, to su pitanja koja zaista mogu u suradničkom učenju unutar Oluje ideje doći do vrlo maštovitih odgovora koji se, ponavljam još jedanput, mogu povezati i mogu unaprijediti određene ishode. Jedna od prijedloga koju također možemo tu spomenuti jest i takozvana insert metoda. Insert metoda je metoda koja učenicima dozvoljava da novi sadržaj povežu sa onim što znaju ili onim što misle da znaju. Pa evo primjerice iz Eureke 2, jedna ilustracija koja nam zapravo govori o tome da učenici moraju prikazati, odnosno pokazati kako se životinja ponaša ljeti. Ovo je primjer iz drugog razreda. Mi znamo, s obzirom da su oni već radili ponašanje životinja unutar godišnjeg doba u prvom razredu, jedna vertikalna povezanost, dakle nadopunjavamo se na ono što smo već radili i s pomoću ilustracija razgovaramo o tome kako se životinja primjerice ponaša ljeti, zimi, u proljeće ili jesen i na koji način onda se taj dio može povezati sa promjenama u prirodi unutar godišnjih doba. Primjer također ove insert metode je recimo u Eureci 1 pitanja kada doručkuješ, kada večeraš, kojim danima ne ideš u školu. Dakle, znamo točno da su to motivacijska pitanja koje učenici, bez obzira što ne znaju što je juče, danas, sutra, bez obzira što ne znaju, formalno ne znaju dane u tjednu, ali na ova pitanja će sigurno znati odgovoriti i sigurno će znati odgovoriti što će raditi poslije nastave i onda ćemo to naravno povezati sa temom juče, danas, sutra, odnosno prošlost, sadašnjost i budućnost. Evo recimo još jedna tema je važnost energije. Znači kad govorimo u četvrtom razredu o energiji, mi to povezujemo sa znanjima koje smo stekli tijekom prvog, drugog i trećeg razreda i onda kao motivacijsko pitanje, kao poveznice sa onim što učenici znaju, jest zašto ti koristiš energiju, električnu energiju, znači u svom kućanstvu. Ili recimo u drugom razredu kada govorimo o vodama stajačicama i vodama tekućicama, zašto jedan brodić stoji, a drugi se kreće. Važno je također i grafički se izražavati, znati čitati tablice, pa evo kao primjer organi za koje sam čula ili čuo i organi za koje sam sada danas prvi put čuo ili čula, gdje se povezuje ono što već znamo i ono što smo naučili. I evo još jedan primjer, naša ukupna baština je dio identiteta Republike Hrvatske, pojam identiteta učenici već usvajaju od drugog i trećeg razreda. Također, da se nadovežem na ovu moju zadnju rečenicu, da se povezuje kao spiralno uzlazni pristup svaka nastavna tema unutar prirode i društva. Evo recimo primjerice, prisjeti se gradiva trećeg razreda i opiši kako žive rak, samac i moruzga, što su oni već unutar trećeg razreda i učili. Također je jedan od ideja, jedan od primjera povezivanja gradiva, odnosno onoga što su naučili, onoga što već znaju i onoga što žele naučiti, je također i tablica koja je zapravo se naziva stručno KVL tablica, odnosno znam, želim znati, naučio sam, naučila sam. Ovo su recimo primjeri za godišnja doba. Mislim da će kolegica Sanja poslati vam u chat primjer tablice za proljeće. Dakle, mi smo sad u proljeću i oni mogu, bez obzira što ste vi započeli sa nastavnom temom proljeća, oni mogu tijekom ovog vremena također napraviti još malo istraživanje što žele naučiti, jesu li sve
sve naučili o godišnjim dobima i je li njihova aktivnost bila zaista onakva kako su oni htjeli. Primjer, o projektnoj nastavi ću najmanje pričati, s obzirom da vi svi već jako puno projekata radite i zaista nisam uopće sigurna kako vi to sve stignete napraviti, osim što radite ishode prirode i društva, međupredmetnih tema, očekivanje međupredmetnih tema. Vi obilježavate svaki, sve dane, obilježavate, radite međupredmetne korelacije unutar samih predmeta, ali evo kao primjer jedne projektne nastave jest iz trećeg razreda gdje se ostvaruje ishod A3.3 gdje učenik zaključuje organiziranosti lokalne zajednice. Dakle, unutar trećeg razreda, nažalost, nema više toliko prostora obrađivati cijelu županiju kao što smo do sada radili, već se županija organizira kroz zavičaj, odnosno obrađuje se kroz zavičaj, a sam pojam županije govori se upravo u načinu, odnosno unutar organiziranosti lokalne zajednice, gdje se upoznaje ime županije, gradonačelnik, odnosno ako živite u gradu, tko je gradonačelnik, tko je načelnik, gdje živimo i slično. Dakle, uz ovakav primjer same, ako to mogu nazvati, neke umne mape, odnosno konceptualne mape, vi možete, odnosno prijedlog je zapravo da vi posjetite načelnika, gradonačelnika, župana ili slično, što vjerujem da velika većina vas i radi, i na taj način odradite projekt obvezan za ostvarivanje ishoda A3.3. Unutar udžbenika i radnih bilježnica jako puno smo vodili računa da se također prijedlozi projekata nađu i da vi imate ideje za aktivno učenje. Pa tako recimo unutar rubrike pitanja za kraj i unutar rubrika koje su u trećem i četvrtom razredu jasno naglašene, a to je povezano sa međupredmetnim temama, dajemo prijedloge projekata. Primjerice, osmisli projekt Poučna staza moga zavičaja, na terenskoj nastavi prouči živa bića najznačajnijih voda tvoga zavičaja, bilo tekućica, stajačica ili u i uz Jadransko more, koja je vrijednost temperature zraka u svakodnevnom životu. Dakle, to su prijedlozi projekata koje učenici mogu zajedno u suradničkom učenju raditi. Nije ideja da učenici sve projekte naprave tijekom cijele godine, već da se odredi, odnosno da vi odredite koji su projekti vama najbolji, koji su vama najviše odgovaraju u stilu poučavanja, kako bi ostvarili svoje ishode i kako bi učenici, ono što je jako važno, aktivno učili. Jel me sad čujete? Aha, e sad mene sad samo zanima, ja nisam gledala ovaj chat. Aha, KVL. Vratit ću se na tablicu. Sad mi molim vas samo pričati, ja ću polako ići po PowerPointu. Što ste sve vidjeli? Jeste ovo vidjeli?
Molim vas, neko nek mi napiše, jeste vidjeli ovaj slajd sa zvukom? Dobro, ovo? Dobro, sreće, nemamo puno. Ovo? Jeste vidjeli ovo? Jeste. Znači, blizu smo. Blizu smo. Ovo ste vidjeli? Ok. Znači, tu smo stali. Dakle, evo sad da se vratimo onda iz početka. Znači, ovo je također jedan od prijedloga gdje se povezuje međupredmetna tema osobni i socijalni razvoj sa ishodima kurikuluma priroda i društva. Čak se prijedlozima za ostvarivanje ishoda unutar kurikuluma predlaže da se posjeti dom umirovljenika i starije osobe i da se onda povežete na način kako bi učenici dobili uživo interpretaciju samog života u 20. stoljeću. Evo, ono što je također, o čemu sam pričala, pa ću se sad vratiti, jako je važna igrifikacija u nastavi. Jako je važno da se kroz igru također su učenici jako aktivni. Učenje kroz igru je protaknuto u svim našim udžbenicima, u svim našim dodatnim digitalnim sadržajima. Evo jedan primjer, upoznaj županijska središta koji su dio radne bilježnice u četvrtom razredu iz kojih se ostvaruje ishod B44. Kolegica vam je stavila, ako ne koristite naše udžbenike, kolegica vam je stavila igru koju možete, evo, s obzirom da je u ovo vrijeme negdje gdje se radi geografija u četvrtom razredu, možete koristiti unutar same nastave. Dodatni digitalni sadržaj obiluju didaktičkim igrama. Zahvaljujem svim suradnicima koji su radili, svim suradnicima koji još rade na dodatnim digitalnim sadržajima, na igrifikaciji same nastave, s obzirom da ih je toliko bezbroj da ih zaista možete birati. Kako na e-sferi, tako na platformi Mozabook. Evo recimo primjer igara u dodatnom digitalnom sadržaju koje su dobro osmišljene i postaju odličan medij za poučavanje i odnosno učenje, jesu igre koje su napravljene u različitim alatima i koje su povezane isključivo sa ishodima znanja, proizašle iz nastave i napravili su ih upravo kolegice koje se s tim igrama i služe same u nastavi. Također je važno da se u svakom našem udžbeniku nalaze i dodatni digitalni sadržaj, odnosno igre koje su isprogramirane unutar platforme Mozabook, tako da učenici mogu samostalno pristupnim kodom doći i rješavati ove igre kako na nastavi, tako recimo primjerice i sami kod kuće dok rade i ponavljaju svoje gradivo. Evo recimo tu je jedna igra. Tu je jedna igra kolo sreće ili neka igra sa lopticama, tako da im zaista bude maštovito i zanimljivo. Ono što je također jako važno spomenuti, s obzirom da su svi naši materijali, odnosno da sve aktivnosti zahtijevaju određene i aktivna nastava, zahtijevaju i određene dodatne materijale, ne samo udžbenik i radna bilježnica. Uz radnu bilježnicu imate i kutiju, možete si pogledati i kutiju sa priborom za istraživanje, gdje će vam istraživanja biti daleko jednostavnija i bez prikupljanja materijala. Negdje sam čula, odnosno negdje sam pročitala da je u svijetu, odnosno u svim ostalim zanimanjima ideja da se sa posla nešto donese doma, a nastavnici zapravo od doma nose na posao kako bi im nastava bila zanimljiva i kako bi pobudili interes samih učenika. Tako da vjerujem da će ova kutija, odnosno pribor za istraživanje, pomoći u ostvarivanju same istraživačke nastave. Ono što također moram spomenuti, ako niste vidjeli, unutar podrške na e-sferi nalazi se jedna rubrika koja se naziva Prijedlozi didaktičkih igara, gdje su kolegice napravile, evo ovdje je primjer za prvi razred, 23 igre
koje možete povezati sa prirodom i društvom, odnosno sa ishodima prirode i društva. Pa tako recimo igre čarobne riječi, prostorije u domu i zanimanja, da bi učenici igrifikacijom ostvarili određene ishode. Važno je također spomenuti da su suvremeni načini, odnosno suvremena nastava također potiče takozvanu metodu obrnute učionice, gdje učenici se već mogu kod kuće pripremiti za samu nastavu. Naš prijedlog je da pogledate nam u dodatne digitalne sadržaje koje smo sve edukativne video materijale napravili, koje smo prijedloge TV emisija pripremili na e-sferi, kako bi zaista u nekom trenutku mogli učenici pripremljeni doći na sat, pogledati neke edukativne materijale i na taj način biti potpuno aktivni unutar samog sata. I evo, prije nego što krenem u završne ideje, htjela bih samo spomenuti da je jako važna, odnosno da se aktivnost možda čak i najviše potiče na prilikom istraživačkog učenja, koje zapravo gdje učitelj prati rad učenika, odnosno pruža mu potporu kad procijeni da je to potrebno i da to istraživačko učenje može biti vođeno, strukturirano i otvoreno. Sva ta tri tipa istraživačkog učenja možete pronaći u našim udžbenicima i svi naši udžbenici, odnosno sva istraživanja, kreću od istraživačkih pretpostavka, odnosno istraživačkih faza, a to su vrlo jednostavno rečeno pretpostavi, istraži i zaključi. Što znači strukturirano istraživanje? Pa to znači zapravo da učenici odgovaraju na problem gdje treba istražiti s pomoću detaljnih uputa. Pa evo recimo jedan od primjera u Eureci 3 gdje se ostvaruje ishod A3.3 jest da oni na mrežnim stranicama Državnog hidrometeorološkog zavoda pogledaju i prate vremensku prognozu njima najbliže stanice, meteorološke stanice, ucrtavaju vremenske simbole i na taj način nakon toga bilježe stvarne vremenske izglede i odgovaraju na pitanje da li su uvijek odjeveni u skladu sa vremenom. Ono što je također važno spomenuti jest da mogu učenici da postoji takozvana vođena istraživanja gdje učenici imaju puno više odgovornosti. Naime, postavi se problem istraživanja i nakon što se postavi problem istraživanja, učenici imaju mogućnost samostalno odlučiti i odabrati način kako riješiti problem, odnosno kako izvesti zaključak. Pa evo primjerice ovdje mogu izvesti zaključak s pomoću plakata, mogu izvesti zaključak s pomoću izrade PowerPoint prezentacije ili recimo PowerPoint prezentacije ili nekakvog videa unutar nekog digitalnog alata. Primjer vođenog istraživanja jesu i kalendar rada u drugom razredu osnovne škole, gdje na kraju radne bilježnice, znači imamo zaista prijedlog na koji način oni mogu pratiti vremenske prilike, pratiti na to kako će se oni odjenuti, kako će se oni osjećati, promatrati biljke tijekom godišnjeg doba, što ljudi rade i promatrati životinje tijekom godišnjeg doba, upravo zbog toga jer to i ishod prirode i društva nalaže. S obzirom da je istraživanje jako važno, ali da ponekad zaista ne možete napraviti sve što biste htjeli, iako smo središte vam možemo najaviti da je kolegica Andrea Herceg u svojoj školi odradila sva istraživanja koje mi imamo u našim udžbenicima i priredila ih je u obliku PowerPoint prezentacija, tako kako biste, ako ne stignete recimo primjerice izraditi pročišćivač vode, kako biste mogli s pomoću video uratka pogledati na koji način nastaje pročišćivač vode, kako se radi i kakav je rezultat samoga istraživanja. Dakle, svi ti materijali bit će objavljeni na našoj podršci kako biste vi, ponavljam još jedanput, ako zaista ne stignete sve odraditi, ako vam je nešto važno, a nemate možda vremena ili nije prilika za to raditi, vi možete prokomentirati s učenicima i donijeti određene zaključke.
Važno je također spomenuti da su neka pitanja osmišljena za otvoreno istraživanje. Evo recimo primjer iz drugog razreda gdje učenici sami donose odluke, gdje učenici sami vode postupak istraživanja, gdje učenici sami daju određene zaključke, a vi ste tu samo kao pomoć ako to učenici traže. Jest recimo zamisli da si važna osoba u gradu i tvoj je zadatak potaknuti učenike drugog razreda da posjećuju kulturne ustanove. Na koji način bi oni to mogli ostvariti? Ili recimo primjer izradi turistički vodič, to je isto preporuka kurikuluma prirode i društva gdje se ostvaruje ishod u trećem razredu C3.1. Sama nastava prirode i društva, odnosno otvoreno istraživanje, može se dogoditi i s pomoću slijepih karata. Evo, ja mogu za danas premijerno najaviti da je Agencija za odgoj i obrazovanje dozvolila, odnosno odobrila uporabu slijepih karata za prirodu i društvo u trećem i četvrtom razredu. Dakle, slijepe karte koje zaista mogu biti podloga bilo kakvom istraživanju. Evo, ovo je primjer jedne karte koja govori o Republici Hrvatskoj. Inače, čisto kao informaciju, imamo 10 varijanti takvih karata, od samog reljefa do karte za bojanje i slično, ili recimo karte koje prikazuju određena geografska područja od Gorske, Primorske i Panonske Hrvatske. I kao što vidite na slajdu, slijepa karta može biti zaista polazište aktivnog učenja za treći i za četvrti razred ili je obuhvaćena ishodima A33, B33, B34, A43 i B44. Dakle, mogu čak reći uz ono istraživačko učenje da je najobuhvatnija unutar samog istraživanja. S obzirom da učenici moraju odrađivati određena istraživanja, pripremili smo i važno je da se ta istraživanja vrednuju. Pripremili smo također i primjere vrednovanja, pa tako evo primjerice kako izraditi poster, odnosno kako vrednovati poster na zadanu temu. Ili recimo učenici mogu uz određene tvrdnje istraživati i samo vrednovati svoj rad, dakle vrednovati vrednovanje kao učenje. Primjerice, pridržavao sam se učiteljevih uputa za izradu istraživačkih rada, s lakoćom ću odgovarati na pitanje učenika i slično, dakle da vide na koji način su samo vrednovali preko liste za procjenu, preko onih procijeni svoje ponašanje, na koji način su vrednovali sami svoj rad. Također pripremamo primjeri vrednovanja istraživačkog rada kroz ovakve tablice gdje učenici onda zaista mogu dobiti konkretne rezultate, a vi lakše vrednovati korake samog istraživanja. Također je vrlo važno u ovom aktivnom učenju vrednovati, odnosno povezivati se sa svakodnevnim životom. Pa evo primjerice jedne fotografije iz prvog razreda gdje se je važno naučiti kako se učenici ponašaju u svakodnevnom životu, kako dolaze u školu, koje su okružje koje ih u tome svemu se nalazi. Dakle, vezano uz ostvarivanje ishoda prirode i društva. Ono što je također jedan od primjera jest u četvrtom razredu gdje učenici proučavaju ove predivne ilustracije, vrlo zorne ilustracije u kojem oni moraju zapravo samostalno odlučiti koja je travnjak, koja je šuma najprimjerenija i najbliža prostoru u kojem oni žive. Sami scenariji poučavanja govore nam također da se jako mora voditi računa i o prilagodbi sadržaja za učenike s teškoćama i zato su svi ti sadržaji kojima sam vam danas pričala, koji se nalaze unutar udžbenika i radne bilježnice, napravljeni su u udžbenicima za pomoć u učenju gdje nam je jako puno pomogla Aleksandra Krampač-Grnušić koja je zapravo doktorirala i koja je edukacijski rehabilitator kako bi i ti učenici koji imaju teškoće i koje malo teže savladavaju gradivo mogli sudjelovati i biti aktivni dio zajednice.
Ono što je također zanimljivo, zanimljivo je da smo pripremili za te učenike, odnosno za učenike koji imaju problema sa čitanjem, pripremili smo također projekt Djeca čitaju djeci. To je zapravo kolegica Jadranka Gulam sa svojim učenicima pročitala treći i četvrti razred, tako da bi sve aktivnosti, sva pitanja, sve ono što učenici trebaju raditi kako bi bili aktivni i kako bi jednostavnije učili, mogli jednostavnije pratiti samu nastavu. A na ovom slajdu vidite, i to vjerujem da i znate, da se e-sfera također može prilagoditi samim izgledom, gdje onda učenici mogu povećavati font, promijeniti font za font za disleksiju. Ponavljam, ne samo zato da oni imaju, znači ne samo zato da mogu jednostavnije učiti, već upravo zato da se kao pomoć može koristiti prilikom aktivnog učenja. Ono što je također važno, potrebno je u scenarijima poučavanja voditi računa i za učenike koji žele znati više. Tako da smo pripremili različite materijale za učenike koji žele istraživati. Evo primjerice, jedan materijal, odnosno jedna ideja iz Eureke 4, iako se prema kurikulumu planeti uče u 8. razredu osnovne škole. Mi znamo da djeca jako vole sunčev sustav, planete i tako dalje, pa onda ako žele istraživati, mogu već u 4. razredu napraviti, odnosno naučiti koji planeti okružuju sunčev sustav. Kao informaciju, vjerujem da znate, možda ako netko radi poslije podne, možda će iskoristiti ovo što smo napravili na što je kolega Lešić napravio i postavio na Facebook grupi. Također, danas je dan sunca, pa evo ako netko želi, može s učenicima, i ako netko stigne, može s učenicima uz ovaj zadatak i prokomentirati zašto je sunce nama najvažnija zvijezda. Koje se sposobnosti potiču inovativnim metodama, koje se sposobnosti potiču aktivnim učenjem, pa evo preuzeto iz knjige jedne, znači od kreativnosti, sposobnosti rada, povezivanja, stvaranja znanja, suradnje, izgled koncepata, kritičkog mišljenja, apstraktnog mišljenja, komunikacije, što je jako važna, motivacija, preuzimanje odgovornosti, samoregulacije učenja, dakle sve ono što je zaista potrebno da se učenik izgradi kao mladi odgovorni građanin. I evo na samom kraju prije pitanja, pozivamo vas još jednom da nam se priključite na Facebook grupu Otkrivamo zajedno, gdje nas četiri autorice, Ivana, Jacqueline, Sanja i ja, i kolega Boris Lešić, svaki dan objavljujemo materijale koje biste vi mogli koristiti u nastavi u sljedećem tjednu. Pa tako evo, kolega je već pripremio i Sanja će vam staviti na chat, a danas poslije podne biti će i u grupi materijale za Majčin dan koji se evo obilježava kroz neko vrijeme. I prije nego što završim ovo predavanje, sad bih vas samo pitala imate li kakvih pitanja? Ako imate, slobodno mi javite u chatu. Ako imate još neka pitanja meni osobno ili cijelom timu školske knjige, možete se javiti na mail razredna-nastava@školska-knjiga ili na moj osobni snjezana.bakaric-palicka@školska-knjiga. I za kraj, nemojmo zaboraviti ova kineska poslovica: što čujem zaboravim, što vidim zapamtim, što napravim znam. Idemo pokušati da učenici što više budu aktivni, da im nastava bude kreativna i zanimljiva. Ja zaista mislim da to vi već i radite i da učenici zaista uživaju u nastavi. Evo, hvala vam na pažnji i ako ima pitanja, vidim da nema. Dakle, nema pitanja, još jedan put srdačno vas pozdravljam u svoje osobno ime, u ime mojih suautorica Ivane, Jacqueline i Sanje, i evo do nekog drugog viđenja, svako dobro. I hvala što ste proveli vrijeme s nama.